Broj Amerikanaca koji veruju da neko drugi, a ne predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joe Biden, donosi važne odluke u Beloj kući, jednak je broju američkih građana koji veruju da je Biden glavni u zemlji, otkrilo je nedavno istraživanje agencije Rasmussen. Samo 47% Amerikanaca veruje da Biden sam odlučuje u vezi sa svojim predsjedničkim dužnostima, pokazala je anketa. Isto toliko ispitanika, 47% uvereno je da neko drugi, poput potpredsjednice Kamale Harris, iza kulisa donose te odluke. Rezultati ankete izazivaju zabrinutost s obzirom široku raspravu o Bidenovom mentalnom stanju u oči predsjedničkih izbora u novembru. Glasine da najstariji kandidat koji je izabran za predsjednika u istoriji Sjedinjenih Američkih Država pati od demencije ili nekog drugog mentalnog oboljenja bile su raširene tokom izbora u novembru i postaknute čestim gafovima u kojima je Biden zaboravljao gdje je bio, kada i kako se ko zove. Naprimjer, nazvao je bivšeg američkog predsjednika Baracka Obamu predsjednik moj šef. Odgovori ispitanika otvaraju pitanje o ulozi potpredsjednice Kamale Harris. U tekstu objavljenom na RT se navodi da se mediji veoma malo bave njenim pretendovanjem na mnogo važnije predsjedničke dužnosti. Kamala Harris je preuzela Bidenovo mjesto u navedenom telefonskom razgovoru sa izraelskim premijerom Benjaminom Netanyahuom, kao i razgovorima sa kanadskim premijerom Justinom Trudom, francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom, austrijskim premijerom Scottom Morrisonom i šefom Svjetske zdravstvene organizacije Teodorom Gebrejasusom. Prema navodima CNN-a, potpredsjednica Sjedinjenih Američkih Država želi da pojača svoj rad na spoljnoj politici i nacionalnoj bezbednosti, dva ključna polja za svakog kandidata koji pretenduje na mjesto predsjednika.